ime Otca i Sina i Duha Svetoga. Oče naš koji jeste na nebesima, sveti ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja kako na nebu, tako i na zemlji. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Pokoj vječni i daruj, Gospodine. Duše naših poginulih branitelja i svih pokojnika da počivaju u miru Božjem. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Donijeli odluku o pokretanju procedure povrata imovine našoj crkvi, našem samostanu. Pa tako smo u ovom zadnjih par mjeseci to intenzivirali da bi i tu nepravdu popravili prema našoj crkvi, da ne govorim o važnosti te priče. Ja koliko sam našu povijest čitao, sva naša povijest novija vezana je i razvoj ove sredine Dolanskog Franjevaca na ove prostore. Tako da mislim da u našoj budućnosti uloga crkve i Franjevaca je neizbježna. Još jednom čestitati svima širokobrežanima i širokobrežanima dan općine i vama velike goste. Živjeli, hvala. Široki Brijeg tijekom cijele godine svoj javni društveni život obogaćuje kružima brojnim i značajnim kulturnim manifestacijama i priredbama. Svemu tome svoje ljudsko razumijevanje i državničku odgovornost, svoju podršku. Stoga se danas i ovdje zahvaljujem gospodinu Zdenku Ćosiću, predsjedniku vlade Zapadnohercegovačke županije, na čijem se prostoru nalaze općine Široki Brijeg, Ljubuški, Grude i Posušje, na velikoj podršci da se konačno oteto komunističkim vremenima u svim spomenutim općinama vrati pravi vlasnicima, Franjevcima, da kako što je to sada moguće i na način koji je moguće. Zahvaljujem i gospodinu Miri Kraljević, gradonačelniku, koji je više puta iskazao svoju iskrenu želju da se na području grada i općine Široki Brijeg Franjevcima vrati u posjed sve ono što je moguće vratiti. To je više puta isticao u razgovorima i dogovorima na tu temu s našim Frajonom Ševom, koji je to činio u ime naše uprave i ovdje nazočan. Zahvaljujem danas i ovdje načelnicima i drugih općina koji su se uključili u ovaj za nas povijesni projekt, načelnicima u Ljubuškom, Grudama, Posušju i Tomislav gradu. Još jednom, iskrena čestitka za ovaj blagdan grada. Neka bude grad sazidan na gori. Ovom prigodom kad Široki Brijeg postane grad,
prigodom 170. obljetnice Hercegovačke i Franjevačke provincije, ovu povjesnicu, plaketu naše provincije, dodjeljujem gradonačelniku. Samo jednu bitnu stvar pocijeniti. Ne bi ni jednu riječ od mnogo poštovanog oca provincijala ponovio do toga da ono što se gradilo u našem Širokom Brijegu ovih 170 godina je jedno duhovno bogatstvo iz kojega je niklo sve ovo drugo što mi danas spominjamo i veličamo kao svoje uspjehe u našem Širokom Brijegu. Široki Brijeg je mnogo, mnogo više nego puka jedinica lokalne uprave u nesavršenoj Bosni i Hercegovini. On je glas hrvatskog naroda kroz stoljeća, kroz desetljeća i to nemojmo nikad podcijeniti. Ja sam presretan da danas mogu i kao dio Širokog Brijega ovdje se obratiti i kazati da ovo što sve gradimo i razvijamo treba imati svoj osmišljen dalji razvoj, pa stoga vjerujem da će naš gradonačelnik zajedno sa svim svojim suradnicima imati jednu vrlo jasnu strategiju razvoja ovog kraja, jer ubrzani gospodarski razvoj, osobito industrijski, treba uravnotežiti sa svim drugim elementima jednog civiliziranog ozračja života u našem Širokom Brijegu i vjerujem da u tome svi zajedno možemo pomoći. Stoga ću još na kraju svima vama od srca, kojima je Široki Brijeg na srcu, poželjeti dan općine i naravno da svi zajedno u jednom veselju i radosti obilježimo i dan naše nebeske zaštitnice, naše nebeske majke. U tom smislu ja se radujem svakom novom uspjehu i susretu sa nama u Širokom Brijegu. Evo, ovo su za mene paraziti. Oni su došli tu, slave svoj imendan, a mene nisu zovnili zato što su netkasti na mene. Oni su potrošili meni 10 milijardi za 24 godine. Evo vidiš, nisu me zovnili na domjenak. Eno, Kraljevića sve kaže pametan, a zaboravio mene zvati. To je baksus. To nije država, to su đavoli. Hvala lijepa.